Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobro mi došli na još jedno naše poslijepodnevno druženje uz demokracije. Evo za sve vas koji još niste čuli, ponovno smo krenuli s našim emitiranjem. Evo nas u jednoj novoj sezoni i vjerujem da ćemo okrenuti neke nove stranice, da ćemo zaboraviti sve ono što je bilo negativno u proteklim sezonama, u proteklim emisijama i da ćemo zapravo zakoračiti u neke bolje emisije, neka bolja izdanja, jer sigurno sam, bez obzira koja su naša politička gledišta bila i kako razmišljali, da uvijek imamo na umu to da želimo Hrvatskoj bolje. Vjerujem da ćemo evo s tim nekakvim novim promišljanjima i nekim novim snagama krenuti dalje u ovom političkom smjeru. Naravno, evo, želimo pratiti sve ono što se događa na političkoj sceni, pa ćemo tome tako i danas, iako kako nismo bili zajedno gotovo mjesec dana, možda i neku mrvicu više. Puno smo toga možda propustili iskomentirati onako na vrijeme kako smo mi to znali činiti, ali vjerujem, evo, ništa nam neće promaknuti. Vjerujem da evo sve ono što se nekako skupljalo u vama, možda je dobro da je tome tako, pa smo uspjeli prespavati, pa evo, možda nekakve čudnovate emocije malo potisnuti sa strane i donijeti nekakve racionalne i mudre zaključke, pa evo, prilike kroz demokraciju zapravo progovoriti o svim tim temama, o svemu onome što vas veseli, što vas ljuti, što vas žalosti, što mi je silno žao, koja su vaša neka očekivanja od nove vlade, od novog saziva Sabora, sve to ostalo još onako uvijek negdje sa strane i o tome nismo progovarali, zato će biti prilike kroz ovaj mjesec progovoriti upravo o tome. Dakle, možemo početi od svega onoga što nas je nekako najviše tištilo od saznanja tko je pobjednik ovih izbora za saziv, 10. saziv Hrvatskog sabora, što vas je razočaralo, što vas je razveselilo, sve o tome. Ali naravno ono što je pred nama je zapravo koje su sada očekivanja, što očekivati od sastava ove vlade, koliko će izdržati, što o svemu mislite, što mislite o Andreju Plenkoviću. Kako danas tumače i govore neki njemački mediji, kažu kako je Plenković najuspješniji Tuđmanov nasljednik. Je li tome tako? Želimo čuti naravno i od vas danas, pa ćemo se više posvetiti ovoj temi. Bilo je svega od onih gledatelja koji su zaista evo, se trudili Andreja Plenkovića prikazati i dokazati sve ono što je najbolje činio za vrijeme onog prošlog saziva Sabora, do onih koji se zapravo sa niti jednim potezom Andreja Plenkovića nisu slagali. No, evo, kako ga vide Europejci, kako oni promišljaju o Andreju Plenkoviću, kako oni vide Hrvatsku, gdje se Hrvatska pozicionirala, želimo to se čuti od vas danas. 064-530-200, dragi moji, svi ste dobrodošli, to ne moram niti spominjati, naravno telefone, vjerujem kako niste zaboravili, ukoliko jeste imate ih naravno na vašim malim ekranima, ali jednako tako imate i telefone za Njemačku i Austriju, pa pridružite se, evo, svi vi koji ste bili izuzetno aktivni u vrijeme kampanje, koji ste evo, davali svoje glasove, nebitno kome, ali ste itekako redovito sudjelovali, to nam je itekako drago, jer smo i na takav način spojili i iseljenu i domovinsku Hrvatsku. Na našem telefonu imamo Milana iz Zagreba. Milane, neobično mi vas je drago čuti odmah ovako na samom početku naše današnje demokracije i evo neke nove sezone. Slušamo vas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav, Tatjana. Hvala vam, lijepo slušamo ovako, vas, Milane. Tatjana, ne bi ja ovaj puta dao nikakvo svoje izvješće. Dobro. Nisam sudjelovao u izbornoj kampanji, ako se sjećate. Ja nisam zvao za vrijeme izborne kampanje, ja sam sudjelovao u predizbornoj kampanji, izjasnio sam se da sam bio za domovinski pokret, mm-hmm. ali sam htio s vama u četiri oka sa jako puno svjedoka porazgovarati. Vidim da mi hvalite lijepo Plenkovića. Ja bih vama, Tatjana, čestitao na vašem trudu i radu i Hvala. Uspjehu koji ste postigli mm-hmm. Na ovim izborima. Mislim, vi ste se jako puno trudili i taj trud se isplatio što se tiče izbora za HDZ. Dobro. Što se tiče za Hrvatsku, mislim da je 5. srpnja Hrvatska jako puno izgubila. Ali ja čestitam HDZ-ovcima što su dobili izbore, jer eto, nećemo biti nekakvi gubitnici koji ćemo se buniti.
Nešto, neke stvari bi vam Tatjana malo ovako objasnila, a vi mi recite ako sam ja u krivu pa me ispravite. Znači, Domovinski pokret je bio za nekakve promjene, uh-huh, i ja sam upravo zbog toga bio. Ja nisam bio čvrst za ovog ili za onoga, ali ja sam bio za promjene. Dok je HDZ govorio o kontinuitetu i sigurnosti zemlje. Uh-huh. Jesam u pravu? Tako je, služam. Je, dobro. E, samo toliko da se shvatimo. Mislim, jer s obzirom na vašu emisiju i koliko znamo dole u Splitu što je bilo sa pjevačem i sa Kerovom i sa takvim stvarima, Škori je jednostavno uzeto jedno 5-6 mandata koje su bilo potrebno uzeti da bi HDZ došao na vlast, da bi proveo kontinuitet sigurnosti zemlje. E sad pogledamo, idemo sad dalje. Svjetonazor i blisko svjetonazor. Ja se čudim braniteljima, a i vi ste branitelj, uh-huh, da vam je jako bliski svjetonazor Furio Radina, Veljka Kajtazija i Milorada Pupovca. Jer je Plenković izjavio da stvara vladu sa tim ljudima. Je li tako? Mislim da se razumijem. Da slušam ja vrlo pažljivo. Mislim, uh-huh, e sada, mene čudi svjetonazor branitelja da se poklapa sa svjetonazorom Plenkovića i želi bi poručiti ljudima, pogotovo gospođi Ojdeni u Njemačku, zašto sam bio protiv Plenkovića. Ja sam bio i ja sam sada protiv Plenkovića. Bez obzira što je on dobio izbore. U demokraciji on je dobio izbore kako ih je dobio. O tome nećemo diskutirati. Izbori su dobiveni i izbori su prošli. Ali imamo neke druge stvari. Sad vi pogledajte, ljudi koji su napadali nas, kad mislim nas, mislim na 4M, i na ljude koji su bili, eto, recimo bili smo u Škoru. Oni su napadali da su mi promijenili kaput. E sad, moja draga Tatjana, govorim svima njima, samo vama, ali eto vama, preko vas mogu to reći, koji kaput oni nose sada? Koji je to kaput koji je obučen sada? Recimo, hrvatska vlada, koja je stvorena kako je stvorena, ja ne znam koliko ljudi razumije šta je vlada. Naša vlada ne može donijeti niti jedan zakon. Iako je vaš gost Đapić pričao, moćemo mi promijeniti ovo, moćemo promijeniti ono. Vlada ne može promijeniti niti jedan zakon. Vlada Hrvatska, ljudi, oni koji se ne razumijete u politiku, vlada može predlagati zakon. Jel sam u pravu, Tatjana? Slušam dalje. Mislim, potvrdite mi da znam da... Da, sve u redu, slušam dalje. To je sve u redu. E sada idemo pogledati drugu stranu Markovog trga. Tko je najmoćniji čovjek u Hrvatskoj danas? Politički. Onaj ko može usvajati zakone. Jel' tako? A to je Hrvatski sabor. Hrvatski sabor je najviše hrvatsko zakonodavno tijelo koje ima pravo donositi i usvajati zakone. Ja mislim da bi trebalo to shvatiti, da to, mislim, možete vi potvrditi ili negirati ako hoćete. Znači, nije vlada, nego sabor. U saboru vlada onaj o kome Tuđman nije htio nikad ni čut. Furio Radin, Veljko Kajtazi i SDS, znači, branitelji su podržali da im zakone donosi osoba koja nikad nije željela Hrvatsku. Nisu je željeli. I sada je Hrvatski sabor u rukama ljudi, a odmah uz to i cijela Hrvatska. Jer Tuđman je odbio Z4. Z4 se odnosio na 1/3 Hrvatske države. Sada, sa jednim političarem, kojeg ja poštujem kao političare, jer je gospodin Pupovac
stvarno političar kako bi Hrvati trebali poželiti. Sada je Z4 kompletna Hrvatska. Jer imamo gospodina Pupovca kojeg Plenković mora pitat da li će propustiti zakon ili neće. Ja sam u pravu. Jel ako gospodin Pupovac odluči da se njemu nešto u tom zakonu ne sviđa, on može reći ne digneti ruke i vlada pada. Znači, gospodin Plenković je ovisan o Furio Radinu, gospodinu Kajtaziju i gospodinu Miloradu Pupovcu. To nema u nijednoj državi na svijetu da tri osobe iz tri različite nacionalne manjine vladaju cijelom državom. Ja ne znam da li me neko shvaća ili ne. A ako sam u krivu, neka mi neko kaže da u stvari te tri nacionalne manjine plus Radimir Čačić vladaju Hrvatskom državom. Svi ovi naši drugi koji su ušli u Sabor mogu pjevati pjesmice kakve god hoće, jer 76 ruku je tu. I ja ne znam, vi kao branitelj, mm-hmm, da li se osjećate malo potišteno da vam SDSS, stranka koju je osnovao ratni zločinac Hadžić, vodi koji će zakon proći u Hrvatskoj, koji neće. Hoće se na Kninskoj tvrđavi vijori trobojnica sa crven, bijeli, plavi ili plavi, crveni i bijeli. A to se može lako dogoditi. Imamo gospodina Plenkovića koji, i gospodina Medveda koji je, ja mislim, po mome, nek se niko ne uvredi, ali mislim da je, ne znam kako da se izradim, budem fin, ali objasnit ću vam. Gospodin Medved, uz dozvolu gospodina Plenkovića, ide uz Grubore. Za Grubore ni dokumenta čak ne zna tko je napravio zločin. Ali Hrvatska država će priznat da su hrvatski vojnici genocida narod, jel tako nas zove gospodin Pupovac, da i on će priznat zločin, možda će čak naći nekog jadnika koji je malo mentalno poremećen iz branitelja koji je od PTSP-a, pa će možda nekog čak strpati u zatvor da bi neki od tih Srba mogli dobiti ratnu odštetu. Jer se ide u Grubor poklonit žrtvama koje niko ne zna koji ih je pobio. Jer koliko sam ja čuo, Arkanovci su bili u tom dijelu kad su ti ljudi ubijeni. Znači, niko ne zna. Ako zna, zašto ne kaže ko je ubio? Tako, Tatjana, da ne znam kako se osjećaju danas oni ljudi koji su meni govorili da sam ja okrenuo kaput, a danas pogledajte šta nam je gospodin Plenković, usput da vam kažem, nije tu gospodin Plenković sam. Nije Tuđman pravio Z4, nego Europa. Hvalimo se kako imamo čovjeka u Europi. Ovo je, i to je gospodin Pupovac potvrdio, ovo je došlo iz Europe. Svaka vam čast, globalisti, ovo je došlo iz Europe i to je novi suverenizam koji Europa nameće Hrvatskoj, da nama u Hrvatskoj, zašto u Njemačkoj ne vladaju Francuzi, Italijani i Španjolci, nego vladaju Njemci, zašto u Engleskoj ne vladaju Portugalci, Danci i Šveđani, nego vladaju Englezi, a u Hrvatskoj trebaju vladati ljudi koji nikad nisu željeli Hrvatsku državu. E sad, Tatjana, vi kao branitelj, mm-hmm, da li imate malo nečega u sebi potištenoga da ta pobjeda HDZ-a nije baš tako sjajna i lijepa i kontinuitet i sigurnost Hrvatske države kao što bi se to moglo pokazati? Di je tu naš suverenizam? Di je bilo šta šta je hrvatsko? Nema ga. Gospodin Pupovac kaže da su ubijeni stanovnici, građani Hrvatske države. Zaboravlja da u to vrijeme je bila tamo država Srpska Krajina koja imala svoju skupštinu, svog predsjednika, svoje novce i sve svoje, svoju vojsku i sve svoje. Ali sada se okreće ploča naopako i kaže to su bili državljani Republike Hrvatske koja je danas.
Tako da, Tatjana, ne znam kak vam odgovara ovaj moj razgovor kaj imamo i kakve ću reakcije naletiti na ljude, ali po mome, Tatjana, 5. srpnja Hrvatska je šaptom pala. Jer Hrvatskim saborom ne vlada Hrvat. Hrvatskom saboru ima... Ne znam, jeste li mi tu Milana još ili ne? Ovako, podosta sam si toga zapisala ovdje što se tiče vašeg komentara današnjeg i naravno znate da vas uvijek vrlo rado čujem, uvijek ste bili osebujni u svojim komentarima, uvijek pomalo drugačiji od svih ostalih. Evo, istaknuli ste ovdje kako ste imali popriličnih napada, ne samo vi, evo i nekolicina ostalih naših gledatelja kroz ovu demokraciju, kako ste imali napade upravo od onih nekih koji nisu vaši istomišljenici. Pa moram priznati da sam, evo, igrom slučaja takvih napada imala i ja. Dakle, možda nismo istomišljenici u puno toga kada je naša politička scena u pitanju, ali moram priznati, napada je itekako bilo u samoj i predizbornoj i izbornoj kampanji, što na naš sami program, na našu emisiju, na mene osobno, na moju obitelj osobno. I gle čuda, bilo je tih napada uvijek kroz ovih proteklih 5 godina itekako, ali moram priznati, nikad toliko ružnih, toliko prljavih i uvijek uredno potpisanih, ono što me najviše boljelo. Dakle, nikada nisam dobila nešto toliko ružno i prljavo, a što je dolazilo od neke lijeve strane, što je bilo za očekivati, jer ih ovdje nismo nikada posebno mazili, ali bilo je zaista, evo, i par pisama, puno raznih poruka gdje su se ljudi potpisivali prijeteći meni, prijeteći moje obitelji sa domoljubi hrvatskog naroda. Naravno da me to užasavalo, ali jednostavno, evo, ne želimo to pripisivati, ne znam, trenutku, ne znam svemu onome što se događalo, nego jednostavno, evo, to su nekakve pojedinačni neki napadi, vjerujem da se i vama isto tako događalo, sad bez obzira s koje strane to dolazilo, vrlo je ružno. Mi se pitamo i pitali smo se cijelo vrijeme i kroz kampanju, je li se moglo zapravo i ta kampanja voditi nešto drugačije? Ja znam, dakle, da uvijek postoje ona pobjednička strana i ona gubitnička strana i uvijek se poslije sve to skupa analizira što je moglo i kako bi moglo biti da je nekako bilo. Mi smo nastojali u zadnjih, dakle, nekakva 3 tjedna u onom žestokom ritmu zapravo upozoravati političke stranke da ne idu s niskim udarcima. Nastojali smo ih usmjeravati u smjeru toga da kampanja, ako ih već vode, ne znamo ko je vodio kampanju zaista pojedinim strankama, ali neke su to očito radile vrlo, vrlo krivo. Umjesto da su isticale sve ono dobro što planiraju raditi za Hrvatsku, za hrvatski narod, najčešće su se okretale na nekakve negativnosti svojih onih sa suprotnih strana. Je li sve moglo biti drugačije? Jesu li nekakve naše želje uslišene? Vjerujem, nekima da, mnogima ne, ali bilo kako bilo, evo, uvijek ima onih koji su nezadovoljnih. To nije razlog da mi se ne javljate kroz emisiju, to nije razlog da ne izgovarate svoje promišljenja, zato i jesmo ovdje. Ali kao što sam rekla, ono što je mene uvijek osobno ljutilo kroz ove emisije u proteklo vrijeme i kroz onu proteklu sada već sezonu je to što smo zapravo se obrušavali i jedni na drugih, a sigurna sam da nam je svima zajednički cilj živjeti bolje. Je li moglo drugačije, da je kampanja išla u nekom drugom smjeru, da je bilo malo više političkog iskustva, malo više onih nekih mudrih sjedi glava koji su trebali te nekakve nove političare uvesti zapravo u pravu priču i pokazati im i dati do znanja kako se treba voditi jedna kampanja i što je to dobro, a mislimo da je to Hrvatska demokratska zajednica ovoga puta zaista odradila odlično, bez obzira što ću sad naravno dobiti vjerojatno salve negativnih komentara, ali tome je bilo tako i od toga se zapravo mnogi političari itekako moraju učiti. To je nažalost cijena koju su neke stranke platile, ali no dobro, svaka škola evo se uči, pa tako i ova. Kako se osjećamo mi kao branitelji, to je također jedno pitanje koje je naš Milan postavio. Vjerujem da svaki branitelj za sebe ima svoj odgovor.
prošlo je vrijeme ono kada smo se mi morali nekom dokazivati ili čak možda opravdavati zašto smo stali u obranu Lijepe naše i koji su to naši porivi bili. Zašto ostati u domovini i zašto staviti svoj život na raspolaganje kako bi dobili Lijepu našu. Možda nekad iz nekih razloga vas je nekad neko i pitao takvo što, ali sada sa ovim godinama, sa ovim iskustvom, zaista mislim da svoj ratni put, svoje porive iz kojih razloga sam i ja kao i mnogi moji suborci, kao mnogi moji Vinkovčani, kao mnogi moji Brođani i svi ostali branitelji Lijepe naše, mislimo da nemamo više niti jednog jedinog razloga nekom objašnjavati nekakve svoje osjećaje. Svi oni koji su prošli te trenutke rata, svi oni koji su osjetili taj miris rata, miris krvi, sve one ružne trenutke, znaju da su neke stvari najbolje onako sami sa sobom u svojoj tišini odrađene, smještene upravo tamo gdje treba. Nadam se kako sam bila dovoljno jasna. Ukoliko evo ima još nekih potpitanja, da pače, možete mi se pridružiti. Milane, vama hvala. Ivica nas čeka, ako se ne varam, na vezi. Ivica Split, jel' tako? Jesam, Tatjana. Slušam Ivice danas. Evo ovako. Pozdrav vama. Hvala. Ili pa Milanu. Slušam. Milan je reka sve od ric do ric. Kažete mi šta nije istina šta Milan nije reka? Ne znam, vi meni recite. Je li nešto istina ili nešto nije istina? Reka je istinu. Ja sam bio u Kninu. Taj Dobro. Skup je više sličio na politički skup, na ricanje na srpskim žrtvama, nego na proslavu Oluje. Ljudi su se zgražavali da najelitnije jedinice HOS-a nisu smile doći, stavljene su im barikade, barikade su bile 90. godina, a barikade su im stavljene sada najelitnije jedinice koje nigdje, niko nije smio ići, gdje su oni išli 90. I zato kapa do poda poklonu Tuđmanu i Markeske, za razliku od nekih. A znaš šta me još? Muči me ove šutnja udruga iz Domovinskog rata. Oni muče, kazali meni, a vide šta se događa. Ako ovako bude išlo, još za godinu, dvi, bit ćemo mi agresori u vlastnoj državi, a Srbi žrtve, ako već nije tako. A to traje od 2000. na ovamo. To sam x puta govorio od Mesića, Račana i Sanadra, to je počelo i to traje u nedogled. Narod muči, preko toga se prilazi, hrvatske žrtve su zaboravljene, sjećate se on Vukovara, sprječavanja ljudi da ne idu i na prosvjed kada je Penava zvao Vukovar zbog silovani i ubijeni, Borova sela, Ćelija, Voćina, Škabrinje, moga bi nabrajati i do ujutru. Te hrvatske žrtve su bačene u zapečak, a potencira se par srpskih žrtava i iza Oluje, premda ja to ne opravdavam, to je bilo Josveta i onoga svega. Ali ova politika, pazite, da je Plenkoviću falilo još koji glas, on bi potega za Livicom, potega bi za i za Radom Borić i za Jatom, a ne bi uzeo nikoga u škori. Tako da se razumijemo. Sve je jasno. Evo Ivice, hvala vam lijepa. Dakle, pitali smo je li mogla sve nekako biti drugačije. Jesmo li mogli zapravo izbjeći evo tu koaliciju sa Pupovcem, sa Radinom i tako dalje i tako dalje. Da je bilo mudrosti možda evo upravo iz Domovinskog pokreta, da nisu toliko evo išli nekakvom čudnovatom retorikom, da nisu htjeli i to su itekako naglašavali da neće gospodina Plenkovića za premijera. Da je tu bilo mudrost, je li to moglo biti nekako drugačije? Pitamo se, je li sam sebe Škoro zapravo još u toj izbornoj kampanji nekako eliminirao s cijele te priče? No, dobro, evo sad nećemo žaliti za prolivenim mlijekom, za evo možda tog malog političkog neiskustva. Razumijemo kad vas ponese zapravo nekakva
silina trenutka, sve možemo razumjeti, no čini se kako su neke stvari možda mogle biti i drugačije posložene. Kada, evo, otišli ste mi Ivice sa telefonske veze, tako je, mene, ono što sam vas htjela zapravo pitati, može li vama ili svakom branitelju neko po nekakvoj zapovjedi zabraniti, recimo to tako, da zaboravite na svu žrtvu, da zaboravite na sve ono što se događalo u Domovinskom ratu, da zaboravite kako je nastala ova naša zemlja. Sigurna sam kako ne i kako nema te politike koja će to nešto iščupati iz vas, iz vašeg srca, iz vaše duše. To je ta snaga zapravo koju mi ponekad onako potpuno eliminiramo i zaista, evo, kao da razgovaramo nečom tuđom glavom, nekada smo poprilično izgubljeni. Niko to Ivice moj ne može uzeti iz vas sve one vaše osjećaje koje imate. Nemate vlasti, nema tog autoriteta političkog koji tu vašu emociju može ubiti u vama. Jer vi ste to doživjeli, vi ste osjetili šta to znači. Vi ste stali na prag svoga doma i branili svoju zemlju. Niste prešli pedalj nigdje na nikakav tuđi teritorij. To je ono što treba cijeniti, to je ono što treba itekako znati, ne zaboraviti i prenositi na neke druge generacije. Ne znam otkud vam zapravo sve nekakve takve crne misli da će to biti zaboravljeno. Ja vas moram pitati zapravo nakon 30 godina, nakon svih naših tugovanja, nakon toliko nepravdi koje su nanešene i hrvatskoj zemlji, hrvatskom narodu, hrvatskim braniteljima, nakon svega onoga što još nije razjašnjeno, nakon svih onih silnih zločina koje još uvijek, evo, nisu kažnjeni, nakon one silne ratne odštete za koju vapimo, koju želimo, kao, evo, samo onako još jedan dokaz da smo bili u pravu, da se više nikome ne moramo pravdati jesmo li bili agresori ili smo bili žrtve, pobogu, to cijeli svijet zna. Samo, evo, koliko još vremena treba proći, ali se danas pitamo, je li vrijeme za pomirbu? Ide li Hrvatska u tome smjeru? Možemo li oprostiti? Zaboraviti ne. Tu sam sigurna kako se apsolutno slažemo. No, možemo li oprostiti? To je također jedno pitanje koje, evo, danas kroz ovu našu današnju emisiju želim dotaknuti zajedno s vama. Nakon Splita i Ivice idemo do sljedećeg gledatelja. Halo, čujemo se? Čujemo se. Dobar dan, dobrodošli. Tko je s nama? Pa, ja sam tu iz okolice Osijeka, hrvatski branitelj. Slušam vas. I sa ova dva gospodina se nema što su zamenivalo. Oni, ja ne bih rekao nikakva pomirba, nema tu pomirbe. Dobro. Riječ je o normalizaciji Hrvatske. I ova teška vremena, nama ne trebaju, ja reći, teme kao, reći, neće reći Domovinski rat i šta znam, možda se nikad to ne može zaboraviti, ali imamo mi preći pitanja i treba, i normalno je Plenković morao. Ja bi isto bio sretni, iskreno vam kažem da je on sa Škorom napravio vladu, ali Škoro je rekao da on može koalirati s HDZ-om, ali samo ako Plenković neće biti predsjednik vlade. A gledajte, osvojio je 16 mandata, HDZ 66, pa ne može on uvjetovati tko će biti premijer. I on je sam napravio grešku kad je to izjavio. I šta je Plenković trebao? Ponovo da idemo na izbore, ponovo u ova teška vremena da na novo sada gubimo vrijeme, a posla je pred nama puno. Treba potres u Zagrebu riješiti, treba, mislim, poplave što su bile, pa koronavirus. Toliko posla ima, a on bi trebao sad puno na izbore zato što jednostavno Škoro nije mogao. Evo, kako će Škoro uvjetovati na 16 glasova, ko će biti premijer? Mislim, za mene to je glupost. Jednostavno, pa ne znam, to je politički diletant za mene. Ali dobro, nebitno. Prema tome, sad spominjati, zašto? Pa nije imao izbora. Plenković nije imao izbora nego tako sastaviti paluga koje je sastavio. A to što je ovo njemački medij Plenković najsvećen Tuđman nasljednik, ja se slažem potpuno, potpuno. On je doveo u Hrvatsku normalno stanje. Da se, evo vi koliko vi puta čujete Plenković da on priča uopće o Domovinskom ratu, o ustašama, četnicima, partizanima, pa to je povijest. Treba gledati sad ćemo sutra, sad će moja djeca sutra jest. Mm-hmm. I da mene on potpuno ispravno radi, a svi nek sad kukaju, pa eto ako Milan i ovaj što je za njega govorio, pa zašto su hrvatski građani, hoću reći velika većina hrvatskih građana misle ko i ja. Ako je to njihovo vas toliko dobro i evo, kao pametno razmišljanje.
Ja se ne vređam se ja ništa. Može svako da pravo na svoje mišljenje, neka oni misle kako misle, ali ja mislim da je hrvatski narod na ovom izboru pokazao što misle o svemu tome. I koliko je dobio Škoro, a koliko je dobio Plenković. Tome, sve je to jasno i nema tu puno. Ali neće ništa, neće opet komentirati, oni nijedan nisu komentirali da je njemački medij Plenković da je najuspješniji Tuđmanov nasljednik. Jer nemaju oni šta njemu zamjeriti, nemaju njemu šta reći. I to, i Milanović me iznenadio pozitivno, što je odlukao ove četiri brigade iz Bosne i Hercegovine, tako. Mislim, i sve to ide nekoj normalizaciji, ja mislim da bi mi trebali kao narod ići više tome, a ne stalno pretiranje, što kao Pupovac je određivati koji će zakon proći. Pa normalno da neće. Pupovac može određivati neke zakone što se tiče srpske manjine, a ovako on podržava Plenkovića u svemu što radi. I neće on niti jedan zakon odrediti Plenkoviću koji će doneti. Mislim, zašto toliko sumnjaju u Plenkovića da će ovo pitati Pupovca kakav će zakon doneti, koji i o čemu? Može, što se tiče talijanske nacionalne manjine, to će Furio Radin. Što se tiče Srba, to će Pupovac utjecati na te zakone. Ali na sve ostale, pa nije to jedini problem u Hrvatskoj. Bilo bi dobro da je to jedini problem u Hrvatskoj. Ima u Hrvatskoj puno problema i drugi i teži. I ja mislim da Pupovac je dosta se pokazao kao, ajde, kolega jedan, i da on jedan zakon nije rušio. Plenkoviću ni u prošloj vladi, a neće ni u budućem. Mm-hmm. Eto, to je moje razmišljanje, a sad, kako god komisi. Hvala vam lijepa na vašem promišljenju. Drago mi je da ste se javili, iskazali na glas cijeloj našoj naciji ono i na koji način vi promišljate. Mi ćemo odmah do sljedećeg gledatelja. Halo, čujemo se? Halo. Dobro mi došli, tko je s nama? Dobar dan. Dobar dan želim. Zovem iz Vrlike. Ma lijepi vam pozdrav, gospodin Ante, dobro mi došli, slušamo Evo, vas. Evo, nisam mogao da se ne javim danas i da dam neki svoj osvrt na ove, nakon ovih pustih repriza emisija koje su bile i koje su nam došle na vrh glave, ja ću sad dati neke svoje impresije. Slušam vas. Vidite, jedan čovjek želio bi samo reći par riječi o Plenkoviću. To je izuzetno dosljedan čovjek. Prvi put kad je došao, on je rekao da će mijenjati HDZ i mijenjati Hrvatsku. I on to čini od prvoga dana i tu se ničemu ne trebamo čuditi. Malo je samo čudno što on kaže da je i dalje na Tuđmanovom putu. A to nije baš pošteno. A on mijenja, promijenio je, to je bio hrvatski narod. Nikakvih nepoznanica nije bilo. A sada bi, poštovana voditeljice, obratio se vama. Slušam. U jednoj emisiji prije nekog vremena, kad vam je jedna gledateljica rekla nešto kritički za Istanbulsku konvenciju, vi ste njoj tako odgovorili, pa šta to ima čudno i šta je to promijenila Istanbulska konvencija. Ja vam se unaprijed ispričavam ako ste vi tu izrekli neku riječ, međutim koliko ja znam u početku Istanbulske konvencije vi baš niste bili za Istanbulsku konvenciju. A ako ste danas za Istanbulsku konvenciju, poštovana voditeljice, moj prijatelj Milan je rekao, neki su mijenjali kapute i to je ok, znate, vrijeme čini svoje, ljudi sazrijevaju, ništa nije na istom mjestu, postoje obećanja, postoje i neki drugi elementi koji mogu čovjeka promijeniti. I to je legalno i ja protiv toga nemam ništa. Ja vam samo čestitam ako ste vi u ovome razdoblju došli do nekih spoznaja, sazreli i korigirali svoje vrijednosne stavove koje ste nekad tako žustro branili. Želim vam sve najbolje u emisiji. Dragi prijatelji, nemojte se ljutiti. Nikakvog iznenađenja nema. Ljudi su izabrali. Ko voli Hrvatsku, ona je u njemu. Hrvatska nije ni Plenković, ni Škoro, Hrvatska je zemlja.
koja piše i pamti i ne prašta. A ovo sve drugo je prolazno. Gospođa Manda je vrijedna isto kao i Plenković. I nemojmo veličat ljude, jer ljudi su u pravilu grešnici. Vječna je samo Hrvatska i neka Bog čuva Hrvatsku. Hvala vam lijepa, gospodin Andrej, na vašem današnjem javljanju. Drago mi je da vi ovako srčano branite svoje stavove. Ja se nadam da sam uvijek sam nastavila zapravo onako ne skrivati neku svoju emociju pred vama, jer ako nekad to bude upitno, onda sigurno neću biti na ovoj poziciji s koje vam sada govorim. Nisam ja ovdje kako bi ja nekome držala nekakva predavanja ili pametovanja, ali jednostavno ponesete me vi svojim komentarima, pa onda nekad, naravno, moram i ja odreagirati ako se slažem ili pak ne slažem sa nečim komentarom. Što se tiče pak Istanbulske konvencije, svi imamo sve promišljenje o svemu tome. No, ono što sam ja toj gledateljici tada postavila, ako se ne varam, bilo je puno komentara, ali mislim da točno znam na koji mislite, je zapravo ona situacija kada sam ja pitala od donošenja i potpisivanja te Istanbulske konvencije što se promijenilo točno u njenom okruženju, u njenoj obitelji, u svakoj obitelji našoj. Jesmo li mi usvajanjem Istanbulske konvencije donijeli nekakve drugačije smjernice unutar svoje obitelji, unutar svoje zajednice? Jesmo li se mi promijenili? Jesmo li svoju djecu počeli odgajati na neki drugi način u odnosu na situaciju prije toga? Sigurna sam kako ne. Sigurna sam kako ne i da mi itekako svi unutar svoje obitelji, a ne zaboravimo da je obitelj najvažnija, itekako znamo na koji način i kako odgajati svoju obitelj, svoju djecu i kako donositi nekakve odluke koje su itekako važne za našu zajednicu. Zato, dragi moj Ante iz Vrlike, ja se veselim svim vašim srčanim stavovima i mislim da se itekako jako dobro razumijemo i da jako dobro znamo u kojem smjeru i na koji način promišljamo, i sigurno sam da nam se itekako putevi negdje baš onako paralelno voze. Hvala vam lijepa na vašem javljanju danas i kroz ovu još jednu demokraciju. I drago mi je da se Vrlika javila, a mi idemo odmah do sljedećeg gledatelja. Imamo već nekog na vezi, ako se ne varam. Halo, čujemo se. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek hvaljen. Evo, s nama je Mladen i danas. Mladene, slušamo vas. Evo ovako. Mene boli briga što pišu njemački mediji. Najvjerojatnije njih boli briga što pišu hrvatski. Znači, Emanuel Neuer je pjevao pjesmu u Omišu tamo, a valjda bio s Ivanom Perišićem, pjevao pjesmu Lijepali si. Pa su oni napisali, pa šta on pjeva Thompsonovu pjesmu, e zamisli kakva je to pjesma, kakva je pjesma Lijepali si. O čemu se radi u toj pjesmi? Znači, ne zanima me šta pišu njemački mediji za Plenkovića. Ja ću vas sve lijepo umiriti ovako. Slušamo. Znači, vi znate za kog sam ja glasao. Ove floskule da je Škoro inzistirao da Plenković ne bude premijer. Pa u kampanji svako svašta priča. Mene samo zanima, da li je Plenković u jednom trenutku pitao Miroslava Škoru, e Miro, ajmo ja i ti napraviti novu vladu. Evo, samo me to zanima. A ja s ovom novom vladom imam, znate koji problem? Nema novaca za razminiranje. Znači, 10. 11. 12. mjesec u Hrvatskoj će stati razminiranje. Već sam bio na dva sastanka. Bio sam u uredu predstojnika Frke Petešića, znači predstojnika premijera. Objasnio sam u čemu se radi. Da će im se cijeli sustav razminiranja raspast i da mi do 2026. godine nećemo očistiti Hrvatsku od mina. A što se tiče SDSS-a, Pupovca, koalicije te manjinske, ja mislim da mi moramo konačno shvatiti u Hrvatskoj da mi moramo promijeniti izborni zakon. I Hrvatskom moraju vladati stranke parlamentarne koje po tom izbornom zakonu nemaju zagarantirano mjesto, već moraju osvojiti glasove da bi ušli u Sabor. Pošto gospodin Pupovac, ne znam, i onaj Janković, i onaj Bilek, i Furio Radin, oni imaju zagarantirana mjesta, oni su manjine. Ja nemam ništa protiv toga, nek imaju. Ali
u Hrvatskom saboru mogu stvarati vladu samo oni koji su na izborima dobili većinu glasova, preferencijalni, nije bitno kakvi, i oni mogu formirati vlast. Znači, ne ljutim se ja na nikoga, ja imam prijatelja HDZ-ovaca, nisu mi baš nešto previše zadovoljni, nisu mi baš zadovoljni s ovim okvirom, nisam ni ja, ali ja sam legalista, ja to poštivam. Nisam ja zadovoljan ni što je Milanović predsjednik države, a on je predsjednik države, šta ja sad tu mogu? Bio je Josipović i Stipe Mesić 10 godina, pa Bože moj, šta ćemo? Ne možemo se ubiti zbog toga. Znači, stvar ide ovako. Da li će on njih umiriti? Da li ćemo mi njima, znači, uspjet Plenković, ja tražim od njega da on njima objasni šta se ovdje događalo na ovim prostorima. Znači, meni uopće nije problem kao hrvatskom dragovoljcu položiti vijence bilo gdje, za bilo koju nevinu žrtvu. Ja nikad svojim vojnicima nisam dozvolio da ikoga taknu, A ovaj put ja mislim da se radi o nekim drugim stvarima, da se izjednačavaju neke stvari, pa zato bi vas molio za taj komentar. Mm-hmm. Evo, vjerujem da ćemo ovaj komentar prepustiti ostalim gledateljima, ali ono što se meni, Mladene, izuzetno sviđa kod vas je zapravo taj jedan smirujući ton koji nam je tako itekako potreban s vremena na vrijeme kroz ovu našu emisiju. Hvala vam lijepa na vašem javljanju, pozdrav vama, vaše obitelji, a mi pozivamo sve vas, ostale, dragi moji, 064-530-200. Možda smo malo oduljili sa komentarima, mnogi su nam otišli sa telefonskih veza, ali evo, ovim trenucima je slobodna linija pa nam se možete pridružiti. Otvorili smo puno tema, a sve zapravo nekako započeto našim današnjim pitanjem koje je u fokusu, odnosno sve ono što govore neki strani mediji, ovoga puta njemački mediji, koji kažu kako je Plenković najuspješniji Tuđmanov nasljednik. E, što vi sad mislite o tome? Jer evo, možemo reći, nismo ga baš previše štedjeli kroz ovu emisiju svojim komentarima. Bilo je svega, dobrih, loših, onih najloših, najboljih, bilo je uistinu svega. I zaista bilo itekako puno govora o Andreju Plenkoviću. Bilo kako bilo, narod je iskazao svoju volju, svoje promišljenje, 66 mandata na izborima, što je uistinu jedan veliki uspjeh, no evo, uvijek se događa i ona situacija kada nisu svi zadovoljni izbornim rezultatima, što je sasvim normalno, sasvim legalno, i ovdje ste pozvani svi da to prokomentirate. Naravno, komentari su uvijek dobro došli, bitni su, evo, bitno su sva neka vaša promišljenja, ali ono što sam rekla, na čemu ću zapravo insistirati kroz ovu emisiju, da ne smijemo vrijeđati jedni druge, jer to zaista nikamo ne vodi. Tada to ne bi više bila demokracija, a ovdje imate priliku iskazati svoje promišljenje, a pri tom ne vrijeđajući ostale gledatelje koji se javljaju u emisiju. 064-530-200, potpuno slobodna telefonska veza u ovim trenucima. Pridružite nam se. Otvorili smo ovdje teme zapravo i pomirbe. Je li sada sazrilo vrijeme za jednu takvu priču? 30 godina od početka Domovinskog rata. Zaista su to izuzetno bolne teme, teške teme. Puno se političara zapravo doticalo tih nekih bolnih i najtežih trenutaka u povijesti hrvatskog naroda i kroz ove izbore. Možda su mnogi htjeli upravo poentirati na ovim izborima upravo na takvim temama i gađajući one najranjivije skupine, što nikako nije bilo preporučljivo. No, dobro, kažem, evo, događa se i to. Tu je kod pojedinih političkih stranaka, pojedinaca, zaista dolazilo do vidjela to jedno političko iskustvo, no dobro, Bože moj, puno je mladih kandidata bilo, pa je neko vrijeme pred njima i možda zaista potrebno vrijeme kako bi na neki način zapravo evo još stasali u tom političkom svijetu, kako bi nam donijeli upravo tu jednu sigurnost koji svaki hrvatski državljanin itekako želi. To su bile neke glavne poruke zapravo iz Hrvatske demokratske zajednice, da želimo sigurnu Hrvatsku. I mislim da su zaista evo upravo pogodili temu cijele te priče, jer svako od nas želi
sigurnost za sebe, svoju obitelj, za svoju zajednicu, za svoju državu. 064-530-200 gledatelja imamo na vezi. Halo, čujemo se. Dobar dan, gospođo Tatjana. Dobar dan. Zovem iz Karlovca. Želila bih vas samo lijepo pozdraviti ovoga i reći u onom smislu kako je lijepo vidjeti te opet. Hvala vam. Nakon vašeg godišnjeg odmora i da se i dalje družimo. Eto. Mene vesele. Veseli me ovi pozitivni komentari zapravo. Hvala vam najljepša. Ja vas od srca pozdravljam. Veliki pozdrav. Šaljemo u Karlovac. I drago mi da ste mi ovi. Vjerujem da ćemo evo svakoga dana kroz neke nove političke situacije zajednički prolaziti. Kad god imate priliku, javite nam se. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem. Mi ćemo odmah do sljedećeg gledatelja. Halo, čujemo se. Halo. Dobro mi došli. Dobar dan, Zaprišić ovdje. Slušam, lijepi pozdrav. Bog, ja bih vam htjela reći, ja sam zvala ove preko Max TV-a, mi nemamo ništa, mrak je. I onda su rekli da nemaju službenog poziva od postaje da ima problema sa programom. Da, evo, hvala na informaciji, jesi sad, barem čujemo. Jučer je bio brod, pa danas, pa mislim, glupo mi je, osvjećani smo, ništa ne znam. Ja sam sigurna će sve informacije doći nekako do vas, žao mi da što zaista, evo, pojedini dijelovi... Da, ali rekli su da treba Plava Vinkovačka zvat Max TV, kak se ovi zovu, 0809000, da oni, ja sam pitala, ali veli, nema i službenog poziva. Da, evo, zaista ovoga trenutka dok vodim emisiju ne možemo kontaktirati, odnosno ja ne mogu, ali evo, vjerujem da će već netko ili je već neko kontaktirao. Nakon ovakvih informacija gdje i u kojim područjima imamo problema i sa tonom i sa slikom, znalo se događati i itekako, evo i u posljednje vrijeme, nažalost. Htjela bih da ste mi svi nekako na okupu i da komentiramo situacije, da iskazujemo zapravo evo, sve nešto što se onako u nama događa, što se možda nakupljalo kroz ovih proteklih mjesec dana od samih izbora, jer kažem koliko je bilo nekakvih zadovoljstava, sigurno sam evo i sudeći po mnogim komentarima bilo je i nekih negativnih reakcija. Hvala vam lijepo, pozdrav u Zapršić, mi idemo odmah do sljedećeg gledatelja. Sati je 17.47, još dovoljno vremena, javite nam se. Halo, čujemo se! Halo. Lijepi pozdrav. Dobar dan. Htio bih se osvrnuti na vaše teme jučer. Slušamo vas. O izborima rekao bih da izbori se ocjenjuju prema legalnosti i legitimitetu obično. Tako da imamo izvrstan rezultat za HDZ, jer je HDZ i koalicija sa kojom sad vlada imaju puno povjerenje 17% građana u Hrvatskoj, što je zaista jedan veliki, veliki procent. I eto, tako da možemo biti i pojavio se određeni faktor suvereniteta. Recimo, znamo da je Hrvatska prva od ostraga u Europskoj uniji, pa bolje biti prvi nego nekakvi mediokritet. Tako da je predsjednik vlade Plenković je naglasio novi suverenitet. Jedino kod legalnosti malo su zeznuli ovog Glasnovića, ali hrvatska dijaspora nije mogla glasati, pa onda tu te sitnice zaista ne bismo trebali uzimati ozbiljno u obzir, jer je sam Bauk je potvrdio isto ono što i HDZ provodi, da bi utjecaj dijaspore ne bi bio dobar na sastav Hrvatskog sabora. Sad bi se osvrnuo na poruke iz Knina. Slušam. To je zaista ono isto pozitivno, briljantno,
čuli smo poruke, ukratko u stilu živilo bratstvo i jedinstvo, živio drug Tito. Eto, pa što će nam ljepše poruke nego koje smo čuli iz Knina. A vi ste to tako doživjeli? Da, pa to, zar to nije optimistično i pozitivno? Evo, čućemo ostale gledatelje, što oni kažu, što je za njih optimistično, što je pozitivno. A ja uvijek savjetujem onako jednu još dodatnu dozu pozitive i mislim da vam evo zaista ponekad onako nedostaje, ali nismo svi jednaki, pa prema tome evo, niti ne očekujem uvijek jednake komentare. Zato jesmo, ovdje imamo demokraciju. Ja vas pozdravljam, hvala vam lijepa. Komentare ćemo čuti od... Svako dobro. Komentare ćemo čuti od ostalih gledatelja 064-530-200. 17:51 minuta. Telefonske linije u ovim trenucima, ako se ne varam, su potpuno prazne. Je, možete nam se pridružiti. Linije ove domaće slobodne. Nadam se da imate i ton i sliku i da je sve pod kontrolom. A naravno, evo i linije vezane za naše drage ljude izvan Lijepe naše također su slobodne. Od ponedjeljka, kada smo ponovno zajedno kroz još jednu sezonu, nisam uspjela čuti nikoga u iseljenoj Hrvatskoj. Pa prema tome, dragi moji telefoni u ruke, želimo čuti vaše komentare. Sigurno sam ja da imate vi što za reći ovdje, pa dobrodošli ste. 064-530-200, čekamo uključenje gledatelja. Ostali nam se pridružite, bit ćemo brzi, imamo još dovoljno vremena pred sobom. 30-ak minuta je pred nama. Pratite još jednu demokraciju. Halo, imamo li koga već sad na našoj liniji ili čekamo uključenje? Čini mi se, evo sekundica. Ovdje ste mi, halo, čujemo se. Halo, lijepi pozdrav. Lijep pozdrav, Matko Hervojić iz Vinkovaca. Matija Venča, 51 Vinkovci. Slušamo vas, lijepi pozdrav. A gledajte, Tatjana, ja bih podržao Plenkovića u potpunosti. Ja sam u HDZ-u. I ja bih njega podržao apsolutno u potpunosti i mislim da on ništa nije loše učinio. Što se tiče svih ostalih, kako bih rekao, rata, zločina, to treba da odradi institucije. A ja bih vas molio još nešto, kaže da ste vi novinari kao muhe. Čim nešto zasmrdi u društvu, vi to prvi nanjušite. Ja se pitam, i ja sam Marko Hervojević, gledajte ovako. Kaže, pitao bi se, 3000 branitelja ubilo. Molim vas, da li možete to promijeniti jednom temu da vidimo ko je te ljude liječio, koji su to psihijatri. Naprimjer, evo, ja imam jednu primjedbu, neke stvari znam. Vi ste gospodina Drobnjaka metali u sva lica Vinkovaca. Dobro. Gledajte, ja vas pitam, zbog čega se svi liječnici i medicinsko osoblje potpisalo da neće raditi s njim, a on lagano šeta u Vukovar. I još bih vas htio nešto pitati, da mi kažete, kaže da su svi ljudi skloni mijenjanju mišljenja i stavova. Jel znate samo ko ne mijenja mišljenja i stavove? To je spomenik. A što se tiče Istanbulske konvencije, bit ću jasan. Vidim, neki su je hvali, neki nisu. Ima naša ona jedna seljačka šokačka, kako oni kažu. Došla sve krva u rađaonicu, u bolnicu, da vidi unuka. I kad je vidjela unuka, kaže ona snaju, pa to dijete uopće ne liči na moga sina. A Snaja digne suknju i kaže, gledaj bako, ovo je ona ženska stvar, ovo nije fotokopirnica. Hvala i ja vam se zahvaljujem. Evo, hvala vama na vašem javljanju. Drago mi da ste se javili. Evo, kroz ovo nam šaljiv ili kakav god već način hoćete reći, možemo puno toga zapravo i prokomentirati. Drago mi je da ste upravo moj Vinkovčanin. Ne mogu se sad točno sjetiti o kojoj ste emisiji govorili. Nisam baš sigurna jesam li to ja činila. Mislim da ne, iako je puno imena kroz ovaj studio prošlo, ne može se čovjek sjetiti. Ali evo, dali ste nam u zadatak što jednu dobru temu koja je zapravo otvorena već godina, ali da pozovemo evo neke stručnjake koji će itekako porazgovarati o vrlo važnoj i tužnoj temi u konačnici.
jer svjedoci smo zapravo upravo tih nekih ružnih statistika i brojki kada su naši branitelji u pitanju. Hvala vam lijepa i pozdrav vam šaljem put mojih Vinkovaca. A mi ćemo odmah do sljedećeg letelja 064-530-200. Imamo li koga sad već na vezi? Halo, čujemo se? Dobar dan. Dobar dan, želim. Ja zovem iz Vukovara. Slušamo, malo vas lošije čujem, moram priznati, evo, nadam se da ćemo to uspjeti iskorigirati. Dobro. Lijepi pozdrav, Vukovar, jel' tako? Jeste, jeste. E, sad je puno bolje, čujem vas. Zašto tolika kuknjava, zašto toliko, da slušam ljude, pa to je sramota. Pa mi lijepo živimo, nama je dobro. Ja za vrijeme Juge, ja sam radio u Vukovaru, nisam smio reći da smo Hrvat. Mm-hmm. A sad idem ponosno kroz Vukovar i sve to. Ja ne shvaćam ljude, samo kukaju, samo Bože moj, aj da malo pozitive, malo, sad ćemo dobiti neke novce za Zagreb. Mm-hmm. Šta bi vi? Pogledajte Srbiju, od kog Srbija šta dobiva? Samo kukate, Bože moj, ko da ja ne znam, ko da živimo u Libanonu. Ja nisam smio reći da sam Hrvat, sad smijem reći Hrvat, sam idem kroz Vukovar, dignite glave, nosim majice kakve ja želim. I zato sam ratovao i borio sam se protiv Jugoslavije, rušio sam Jugoslaviju. Ubiše nam Stjepana Radića, a mi njima Karađorđevića i to smijem zapjevat. Prije nisam smio, sam sam pjevao u sebi. Bože moj, samo neke, gledam u kafići puni automobila koliko hoćete. Pa šta bi vi sada, narode moj? Uzmi malo, pa ide radi, a ne u kafijeću gdje sjede tamo, imaju automobile. Kemu kukanje, ajde Tatjana, Bog, sve najbolje, nema kukanja, ajde napred. Evo da mogu se složiti s vama, ovdje trebamo zaista malo s nevedrije strane gledati na cijelu situaciju. Kao što smo rekli, nisam mi svi politički istomišljenici, niti ne težimo tome. I naravno da nam se pojedini potezi, komentari, izjave nekih naših lidera možda ponekad i ne svide i možda to nije zapravo u skladu sa nekim našim očekivanjima, ali evo kako vrijeme odviče, onda možemo zapravo onako možda bolje i sa sigurnošću prokomentirati je li su ti neki potezi bili dobri ili ne. Vjerujem da će evo i vrijeme pokazati kada već spominjemo danas Andreja Plenkovića koliko je on zapravo upravo ovo što neki mediji govore najuspješniji Tuđmanov nasljednik. 064-530-200, 17:58, telefonske linije su potpuno slobodne i prazne. Otvorili smo danas puno tema, ali to je dobro da je tome tako. Uvijek onako smo vrlo spontani kroz ovu emisiju i ovdje smo, kako bi, evo kažem, izrekli ne samo ono što nas veseli i čemu se trebamo diviti, nego naravno ovdje smo prije svega da bi istaknuli ono nešto s čim nismo zadovoljni i na tome treba razvijati naš dijalog i našu komunikaciju. Telefonska linija otvore 064-530-200, telefonske veze sa Njemačkom i Austrijom. Gdje su ti, moji dragi Hrvati, gdje je ta moja dijaspora, gdje je ta iseljena domovina koji su bili itekako vrlo, vrlo aktivni za vrijeme predizborne i izborne kampanje, pa pridružite se jer vas moramo čuti sa svim vašim komentarima, jer kao što smo rekli nismo bili zajedno mjesec dana, možda je tome i dobro jer su nam se uspjeli sljedeći nekakvi dojmovi pa da nismo na prvu istrčavali sa nekim komentarima. Možda je bolje ponekad neke stvari i prespavati. Pa eto, pa makar i mjesec dana. Linija i dalje potpuno otvorena, dragi moji, pridružite se. Najčešće je spominjano ime kroz ovu demokraciju u tom jednom predizbornom trenutku, vremenu, danima i satima je bilo ime Andreja Plenkovića. Što po dobrom, što po lošem. Nismo ga štedjeli. I zaista, evo, moram priznati da je onako jedna i teška artiljera bila usmjerena prema njemu. Pa sad vas evo želimo čuti vaše komentare, jer kako smo mogli danas vidjeti po različitim portalima i informativama, njemački mediji su se raspisali o Plenkoviću kao najuspješnijem Tuđmanovom nasljedniku. Što vi o tome mislite? Pridružite nam se. Mi ćemo napraviti kratak predah, vraćamo se za nekoliko trenutaka. Telefone, ruke, ali su veze potpuno slobodne. Slobodne i prazne. Možda ne mogu trčati, no ipak su vrhunski sportaši.
Možda ne mogu vidjeti, no ipak imaju svoje vizije i pogled na život. Možda ne mogu čuti, no ipak mogu pjevati i svirati. Možda imaju jedan kromosom više, no ipak silno žele raditi i biti korisni zajednici. Unatoč svim društvenim i arhitektonskim preprekama, za njih barijere ne postoje. Unatoč tome što se njihova prava svakodnevno krše, svakoga jutra spremno se suočavaju s novim izazovima. Možda ih njihovo tijelo ograničava u svakodnevnim aktivnostima, no njihov duh pokazuje da su ograničenje samo u našim glavama. Njihova postignuća, vrhunski rezultati, životna radost koju nose pokazuju nam da oni mogu sve. Oni žive život bez granica. Crni ljepotan, priča o čistokrvnom konju i jednoj neobičnoj ljubavi. Napete i nezaboravne avanture obitelji Gordon na plavoj vinkovačkoj televiziji od ponedjeljka do petka. Premijerno u 19 sati i 35 minuta, reprizno u 12 sati i 5 minuta. Crni ljepotan. U svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija. U 17 sati. Gori lampa, zabavno glazbena emisija, kulturna baština, tradicijski običaji, mnogo dobre tamburaške glazbe na programu Plave Vinkovačke televizije od ponedjeljka do petka u 11 sati. A ovo je kad sam saznao da je Vesna trudna. Kako si mi došao tvoj trbuh? Pa tata i ja smo htjeli bebu i eto tebe. Da ste vi niste se k***li. Tatin kupci ušao u p***u i tamo ostavio s p***u. Šta? Šta je rekao? Pa gdje si to čuo? Kakva dobra p***a. Djeca upijaju kao s puževe. Stoga zajedno s njima pažljivo birajmo medijske sadržaje. Svake nedjelje u 11 sati izravni prijenos svete mise iz župa diljem Vukovarsko-srijemske županije. Aktualno, informativno, zanimljivo.
iz tjedna u tjedan, iz godine u godinu i tako već dva desetljeća. U više od 600 emisija. Postavljamo mala pitanja velikim ljudima i velika pitanja malim ljudima. Sve to u presici Plave Vinkovačke. Gledajte nas, naši gosti zaslužuju vašu pozornost. Presica. Istino su opuštajući, djelovali evo i ova glazba i ovi kadrovi koji ste imali malo priliku vidjeti na vašim malim ekranima. Mi se vraćamo našoj demokraciji. Baš kako veli moja kolegica Biljana Pavlović u njene presici, postavljamo mala pitanja velikim ljudima i malim ljudima velika pitanja. Ja sam sigurna evo toliko pitanja i da ne znamo na mnoge odgovor, ali kroz ovu emisiju u komunikaciji jedni sa drugima sigurna sam kako i dolazimo do nekih odgovora koje su nas zaista evo što mučila kroz neko vrijeme, što evo samo vrijeme iskristaliziralo, što mi kao hrvatski narod nekim svojim odlukama smo donijeli toj kristalizaciji, ali vjerujem kako god nam promišljanje bilo da svi skupa jednostavno želimo samo
samo bolji život za svoje obitelji, za sebe, za svoju zajednicu, konačno za Hrvatsku. Koliko nam možda malo nedostaje kako bi bili još zadovoljniji, još smireniji, još sretniji, još sigurniji, te neke odluke čini mi se da su na nama samima i da jednostavno evo, možda moramo i vremenu dati da odradi svoje, ali i nekoj svojoj okolini, nekim svojim dragim ljudima koje puštamo u svoje živote. Svjesno ili nesvjesno, vrlo često zapravo znamo poprimiti evo, nekakve informacije i početi proispitivati zapravo nešto ono u sebi, koliko smo donijeli neku dobru odluku, nešto i jesmo li dobro razumjeli nekakve političke stavove političara. Razmislite svojom glavom. Sigurno sam, evo, svakodnevno pratite sve ono što se događa ne samo na našoj političkoj sceni, nego naravno evo, i na evropskoj i na svjetskoj, i da imate neke svoje komentare. Ali naravno da nas uvijek najviše boli i smeta ako osjetimo neku nepravdu u lijepoj našoj. Borili smo se s nepravdama 30 godina i tome nije kraj. Naravno da ima još toliko toga što moramo istirati na čistac i vjerujemo kako će se to dogoditi. Nije baviti se politikom jednostavna situacija, jednostavna stvar, to su mnogi političari, oni koji imaju itekako političkog iskustva u svojim nogama, znali naglašavati, nije uvijek sve onako kako se čini, neke stvari zaista se možda i moraju odraditi ispod radara, ali, dragi moji, ono što nam niko ne može oduzeti, to su neka naša sjećanja, to su neke naše emocije, jer svi znamo iz kojih smo poriva i zašto smo stali u obranu lijepe naše. I to uvijek čuvajte i to nikad nemojte zaboraviti jer to vam nitko nikada ne može oduzeti. 064 530 200. Danas razgovaramo između ostalog jer smo otvorili toliko tema o Andreju Plenkoviću. Jer evo, njemački mediji ga hvale i kažu kako je zapravo on najuspješniji Tuđmanov nasljednik. E, kažem, evo, u ovim trenucima znam da sam sigurno dobila i psovke sa različitih strana, jer ne misle tako, ali dobili smo i potvrdne odgovore mnogih gledatelja koji se jednostavno evo, slažu sa upravo ovakvim promišljenjem stranih medija. Plenković kao najuspješniji Tuđmanov nasljednik. Što vi o svemu tome mislite? 064 530 200. Linije sa Njemačkom i Austrijom također otvorena. Mi ćemo za trenutak ili dva imati gledatelja na telefonskoj vezi. Nadam se evo da ćemo se ubrzo čuti. Ostale linije su slobodne pa nam se možete pridružiti. Halo, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan želim. Teško našoj Hrvatskoj kad njemačke medije hvale Plenkovića. Tuđmana nisu hvalile, ali Tuđman je stvorio Hrvatsku, a Plenković je ju rasturit. A zahvaljujući vama što ste uporno hvalili HDZ i dovodili HDZ-ovce u emisije i samo da priče što su delali župani i gradonačelnici, a to oni i trebaju raditi. To nije trebalo govoriti, već je trebalo govoriti nešto drugo. A zašto ste pitali gospodina Anušića šta misli o Penavi što je izašao iz HDZ-a? Penava vam je rekao zašto je izašao iz HDZ-a. A Anušić, Penava tad nije bio u vašoj emisiji i niste trebali to pitati. Mm-hmm. Vi ste toliko navijali za HDZ. Mm-hmm. I sad govorite da je Škoro to i to. Mm-hmm. Plenković nije ni pokušao razgovarati sa Škorom da sastavi vladu. Mm-hmm. On je odmah rekao u izbornoj noći, da će, a i prije izborne noći, da će sastaviti vladu sa Pupovcom. Vi ste govorili glas za Škoru, glas za SDP, a sada je ispalo ono što je rekao i Milan, gospodin Milan i još neki ljudi, glas za Plenkovića, glas za Pupovca. I sada imamo to što imamo. I nemojte, vi niste bili korektni za vrijeme izborne promidžbe. Mm-hmm. Vi kao novinarka ste trebali biti neutralni, ne navijati za nikoga. Nisam ja, gospođa, novinarka. Ja vam nisam novinarka. Ja vam nisam novinarka po svom zvanju, tako da evo, što se toga tiče, svi novinari ovoga svijeta koji se ne slažu sa mnom mogu biti apsolutno mirni, jednako tako i vi. Jesam li bila korektna ili ne, te, evo, svako će taj nekakav sud donijeti po na osob. Ne moram se ja vama svidjeti, nisam ja ovdje zato da bi se ja vama sviđala.
obratila vama ili bilo kome drugom, nego da vam dam jednostavno priliku da progovorite, kao što ste to učinili sada, jer nemate baš priliku na ostalim televizijskim kućama ili nekom određenom ostalom mediju progovarati na ovakav način. Možda bi mogli pokušati, no vrlo brzo više ne biste bili u tom istom eteru. Meni je drago, gospođo, evo, da vi promišljate svojom glavom, da ste nas redovito pratili, da imate svoje promišljanje. Možda, evo, tu ima čak nekog prostora i za nekakve sugestije od strane gledatelja o tome što bi bile nekakve dobre teme, ali prostora nema u onome pogledu kada su vaše sugestije u pitanju kako bi se ja trebala ponašati ili na koji način bi trebala odrađivati emisiju. To će ipak, evo, odraditi vlasnička struktura ove medijske kuće, pa prema tome njima ćemo dati nekakvu odluku na razmatranje ako do toga dođe. Ja mislim da je moj zadatak ovdje zapravo činiti dobro hrvatskome narodu, a čini mi se da sam baš onako na jednom dobrom putu zajedno sa svima vama koji, evo, nastojite nekim svojim komentarima dati svoj obol svemu tome. Bili mi politički istomišljenici ili ne, ali kada shvatimo da nećemo ići jedni protiv druge, onda smo na dobrom putu. Sve dok se događaju zapravo ovakvi komentari, dok počnemo kriviti jedni druge, ne političare, nego jedni druge, nećemo puno učiniti, ali mislim da smo na dobrom putu. Biće tu još ispravaka, bit će tu još popravaka, bit će tu ovih popravnih ispita, ali sigurna sam ja kako ćemo mi napraviti zaista onako ono što želimo, a to je jedna stabilna Hrvatska, jedna sigurna Hrvatska, jer sigurna sam kako idemo u potpuno dobrom smjeru. Ja vas pozdravljam i veselim se nekom vašem novom komentaru. 064-530-200, linija je otvorena. Idemo čuti ostale gledatelje koji su s nama u ovim trenucima. Halo, čujemo se? Čujemo se, gospođo Tatjana, ovdje Marica iz Velike Gorice. Dobro mi došli, lijepi vam pozdrav šaljem, Velika Gorica također, evo, veliki pozdrav. Jako sam žalosna što tako narod govori, pa neka se ugledaju na generala Gotovinu. Šta je rekao general Gotovina? Uh-huh. To ne spominju. I jesu li oni tijeli Bernardića, ako nisu Plenkovića, a da je Škoro bio pametan kad je izgubio, što nije podržao našu Kolindu, nego je Milanoviću pomogao. I kako je Milanoviću pomogao, tako je sad i dobio. Pa nismo mi HDZ-ovci ludi. Gospođo Tatjana, žao mi je što vas tako vrijeđaju. A ako oni vas vrijeđaju što ste se vi borili i sve, šta bi onda meni rekli? A, gospođo moja dragana, uživali se mi ovdje različitih udaraca ispod pojasa i svega. Nije fino, naravno da nije korektno. Tatjana, ja vas da, pratim. Mm-hmm. I zašto se ne ugledaju kad je mogao da zaboravi naš Gotovina po zatvoru, bježao, napatio se i kad je on rekao da se ostavi to, da idemo u budućnost, pa šta se onda oni hoće? Moramo živjeti, gospođo Tatjana. Pa i Njemci su, i Francuzi, i svi vodili ratove. Pa vidite da opet se sada ne fali nama ništa, rekao je taj jedan gospodin što je zvao. Nemate park placa u Zagrebu da nađete. Same su kuće, sama su auta, kafići puni, a bašte sve prazne, niko ni cije ni tradi. Samo hoće neke badavine i gotovine. Misle u Njemačkoj da rastu, od ozgo padaju. Nek idu pa ne krade od jutra do mraka. A. Da, sad ste načeli vi također puno tih tema o kojima bi se moglo razgovarati. Hvala vam lijepa. Evo, zahvaljujem hvala na vašoj podršci. Hvala i vama i sve najbolje. Evo, drago mi je da ste s nama. Evo, drago mi je da se razumijemo. Idemo mi čuti sljedeće gledatelje odmah, jer bližimo se opasno kraju naše današnje demokracije. Ne, netko nam je otišao. 064-530-200. Još nekoliko minuta, evo, sudeći po našem satu, našeg današnjeg druženja. Kao što sam
rekla, otvorili smo mi danas dosta tema. Čini se kako još mnogi zapravo nisu shvatili da ništa nikakvim vrijeđanjem jednih drugih nećemo postići. Ako budemo išli dalje zapravo tome smjeru, onda ne vidim nekakvu svrhu zapravo očekivanja nečeg boljeg i nekakvog boljitka lijepe naše. Treba poći prije svega evo, od sebe samih i korigirati i nastojati evo, da i sami budemo što bolji za sebe, ali naravno i za svoju okolinu. Puno je toga čemu bismo mogli pričati, možda čak i ne samo političkih tema, no bilo kako bilo, ja sam uvjerena da evo, dok je naša demokracija, da ćete imati mogućnost iskazivati sve ono o čemu i na koji način promišljate, da ne moramo biti naravno istih političkih razmišljanja, ali ono na čemu ćemo i dalje insistirati je to da nema vrijeđanja jednih drugih. Popustimo mi kad su naši političari u pitanju, pa često i ono što možda nekad nije korektno, pa i to dopustimo da izgovorite, ali jedni na druge, to neće moći kroz demokraciju. Dragi moji, hvala vam lijepa na još jednom druženju. Evo nas u još jednoj sezoni. Nadam se da ćemo se polako vraćati pred male ekrane. Razumljivo je, treba iskoristiti svaki ovaj divni, vrući ljetni dan. Ali naravno, evo neka nam služi kao podsjetnik na jesen koja je pred nama. I sigurni smo na opet neke nove zadatke, na neke nove situacije. Nadam se evo, da ćemo svi skupa imati snage i izvući ono najbolje od svih nas. Hvala vam lijepa na još jednom sudjelovanju. Sutra smo ponovno zajedno u 17 sati. Do tada ostanite uz naš program. Svako dobro vam želim.